Koji je odnos između menopauze i svrbeža? Za neke žene menopauza i svrbež mogu ići ruku pod ruku. Odnos između dviju vrsta prvenstveno odgovara pojavama onoga što se naziva vruće trepće. Vruće trepće su slučajevi ekstremne vrućine i brzog otkucaja srca i uobičaja našu nuspojava menopauze. Čini se da vruće trepće doprinose problemima koji se odnose na već suhu kožu, koja se također može pojaviti u menopauzi. Prevedeno doslovno, menopauza znači mjesečni prestanak. Ona potječe od grčkih riječi ljudi, što znači mjesec i pausis, što znači prestanak. Odnosi se na prestanak mjesečnog menstrualnog ciklusa kao posljedice hormonskih promjena kroz koje žene prolaze, obično oko srednjih godina. Glavni simptomi menopauze rezultat su hormonalnih promjena uzrokovanih prestankom funkcioniranja jajnika. Menopauza je složen postupan proces i na različite načine utječe na različite žene. Mnogi hormoni su pogođeni nastupom menopauze, ali jedan od onih koji su najviše povezani sa svrbežom je estrogen. Estrogen je odgovoran za, između ostalog, održavanje elastičnosti kože. Tijekom menopauze, mnoge žene doživljavaju suhu kožu, barem na početku. Ta suhoća može se pojaviti u mnogim područjima, ali primarna područja su vagina, oči i ruke i noge. Svra povezan s menopauzom često je nepodnošljiv i može trajati od mjeseci do godina. Uobičajeni tretma menopauze je hormonska nadomljesna terapija, HRT, koja zamjenjuje estrogen i druge hormone. Međutim, HRT nije bez rizika i mnoge žene to žele. Druge mogućnosti liječenja mogu uključivati korištenje krema ili omekšivača kako bi koža bila vlažna, biljna terapija i homeopatija. Preporučuje se liječenje svrbeža, bez obzira na uzrok odnos između menopauze i svrbeža, koliko je razumljivo, a može se pojaviti s uključivanjem estrogena, nije potpuno prihvaćena korespondencija. Mnogi u medicinskoj zajednici ne razmatraju probleme vezane uz menopauzu i svrbež. Liječnici se često smatraju psihološkim problemom nego fizičkim. Međutim, Žene koje doživljavaju menopauzu i svrbež često osjećaju da se svrab javlja u vrijeme menopauze i točnije s pojavom vrućih treptaja. Ako žena doživljava neobjašnjiv svrab, možda će htjeti provjeriti druge simptome uključujući vruće trepće, poremećaje spavanja i promjene raspoloženja. Ovi simptomi mogu ukazivati na početak menopauze koja se javlja prije konačnog menstrualnog ciklusa ili nakon njega. Mogu se pojaviti i drugi simptomi, uključujući prorjeđenu kosu, povećanu masnoću u trbuhu i vaginalni svrab.